Cijenjeni gledatelji, dobrodošli u novo izdanje Energy Pressa. Ostanite s nama i pogledajte što donosimo. Sastanak zemalja članica OPEC-a u Beču. INA postaje samostalni offshore operator. Hrvatsko elektrotržište povezano s europskim. Gost emisije Marijan Opačak. Više o ovim temama pogledajte u nastavku emisije. Članice organizacije zemalja izvoznica nafte sastale su se u petak i subotu u Beču. Dogovorili su povećanje opskrbe tržišta, što su poduprle i neke neovisne proizvođačice poput Rusije. Dogovor je podupro i Iran. Cilj je spriječiti manjak nafte, uravnotežiti tržište i zadržati cijenu barela iznad 70 dolara, što odgovara svima. Skromno povećanje opskrbe iznosit će pola milijuna do milijun barela. U međuvremenu cijena se nafte krajem tjedna na međunarodnim tržištima kreće ispod razina od 74 dolara za barel. Ovotjednom kupnjom Enijeve tvrtke kćeri Eni Croatia INA postaje samostalni offshore operator. Potvrđuje to orijentaciju INA na istraživanje i eksploataciju nafte i plina. Kupljena tvrtka upravlja eksploatacijskim područjima Sjeverni Jadran i Marica. Vrijednost transakcije je poslovna tajna. No u INA-inom priopćenju u povodu ugovora s Enijem uz ostalo se navodi da transakcija pokriva 4,3 milijuna barela ekvivalenta nafte. Riječ je o proizvodnji 1,5 milijuna kubnih metara plina dnevno koji je, kako kažu iz kompanije, visoke kakvoće te može direktno ući u transportni sustav Republike Hrvatske. Ovim se poslom otvara prilika za daljna ulaganja u istraživanje sjeverojadranskih polja te povećanje rezervi i proizvodnje plina. Predsjednik uprave INA-e Zoltan Aldott naglasio je kako INA-ina strategija ostaje jasna te se temelji na obnovi rezervi, porastu proizvodnje i akvizicijama u inozemstvu. Posao je pozdravio i ministar zaštite okoliša i energetike Tomislav Ćorić, koji je rekao kako se sada smanjuje energetska ovisnost Hrvatske. Hrvatski operator prijenosnog sustava i Hrvatska burza električne energije ovoga su tjedna formalno povezali hrvatsko tržište električne energije s europskim multiregionalnim tržištem električne energije. To je prvi uspješno realiziran projekt takve vrste za Republiku Hrvatsku, izvijestila su u srijedu ta društva. Ovo predstavlja prvo uvođenje neizravne dodjele prekograničnih kapaciteta na hrvatsko-slovenskoj granici, što je prvo i povijesno povezivanje hrvatskog tržišta na europsko povezano jedinstveno tržište. Konačni cilj je povezati sve granice Republike Hrvatske sa susjednim veleprodajnim tržištima električne energije. Neizravna dodjela kapaciteta predstavlja najnapredniji oblik dodjele prekozonskog kapaciteta u suradnji između operatora prijenosnog sustava i burze električne energije. O utjecaju države na cijenu naftnih derivata, javnom vlasništvu distribucijskih energetskih sektora i drugim temama razgovaramo s ekonomskim analitičarem portala direktno.hr Marijanom Opačkom. Gospodine Opačak, dobrodošli u Energy Press. Dobro. Svjedoci smo evo prosvjeda oko rasta cijene goriva. Treba li država se zapravo odreći svojih apetita koji ima udjel u cijene naftnih derivata? Apsolutno. To bi čak bila jedna od najboljih socijalnih mjera koje ova država može napraviti. Samo i PDV je 25% na cijenu benzina. To se sigurno može nešto riješiti da se smanji, umjesto da se smanjuje recimo u turizmu. A s druge strane imate i mnogobrojne trošarine koje čak čine, ako se ne varam, negdje skoro do 70% cijene energenata. Dakle, država to može veoma jednostavno napraviti. Vlada uredbom odrekne se dijela trošarina koji se može odreći. Isto tako uredbom se može i smanjiti PDV. To je bila za građane super mjera, zato što bi sigurno na cijeni energenata osjetili jako veliko olakšanje po računu. A s druge strane, to bi bio jedan boost za gospodarstvo koje naravno ovisi o cijeni energenata, nafte, plina i tako dalje. Slična situacija se ponavlja kad su autoceste u pitanju, znamo za taj reprogram duga autocesta. Treba li možda država tu naći neki drugi model naplate cesta da se isto tako oslobode tih trošarina, glavni energent za progoriva?
Autoceste imaju problem koji svi veliki sustavi kojima je vlasnik država. Dakle, njima je potrebna hitna i velika racionalizacija i novi način poslovanja općenito. Mi imamo jako veliki broj zaposlenih u autocestama, čak i na onim silaznim i ulaznim stanicama na autocesti gdje čak i nije potreba za tim. Dakle, jednom, ajmo reći, elektronizacijom tih naplatnih postaja, zatim racionalizacijom i uredskog i svega ostalog, tu se sigurno može napraviti jedna velika ušteda koja bi onda opet rezultirala, mogla rezultirati smanjenjem cijena nafte koja se inače, mislim, 50 lipa se uzima od svake litre goriva za Hrvatske ceste i autoceste. Tako da bi sigurno se može naći ušteda. Mnogo, puno načina za uštedu, ne samo ta. Znamo da su cijene plina na burzama porasli do 30%. Što načelno mislite o zabrani podizanja cijena plina? Kome to šteti? To šteti svima. Zabrana općenito u bilo kojem, na bilo koji način, kad država ulazi na tržište ili bilo koji način pokušava utjecati na tržište, to je možda nekad i kratkoročno nešto i napravi dobro, dugoročno to je jako loše. Ako idemo zabranjivati rast cijena, to je, ili bilo, na bilo koji način određivati rast cijena, to može imati drugačije ekonomske i gospodarske posljedice. Isto tako, opet možemo se vratiti na ono, ako već cijena plina toliko puno raste, da bi to moglo nekako smetati krajnjem potrošaču, građaninu ili industriji, neka smanji trošarinu ili smanji porez. Postoji, kažem, vlada ima, bilo koja vlada na svijetu i bilo koja država na svijetu ima način da samo time utječe na krajnju cijenu energenata ili bilo koje drugog proizvoda, ne samo biti energije. I to je puno jednostavniji, puno efikasniji i za dugoročno, za državu i za općenito, za narod i sve, puno bolji način upravljanja cijenom, nego dizanje ili zabrana ili spuštanje ili određivanje točne cijene. Jer to je radila Jugoslavija i stavljala je razno razne cijene i to radi recimo sad Venezuela, pa vidimo kako je stanje u Venezueli. Oni izmišljaju, oni su čak nedavno, ako se ne varam, nacionalizirali tvornicu zobenih pahuljica zato što je cijena otišla previsoko. Mislim, to su gluposti, to samo rade socijalističke vlade koje na taj način pokušavaju gasiti vatru malim i sitnim mjerama koje dugoročno imaju jako velike, mogu imati jako velike posljedice. Svjedočili smo svi zajedno aferi Borg. U medijima su se pojavile insinuacije kako je dio plijena trebala biti i Hrvatska elektroprivreda. Kada mi je ovdje u drugoj emisiji gostovao Andrej Grubišić, financijski stručnjak, on se ovdje snažno zalagao zapravo za racionalizaciju poslovanja u HEP-u i njegovu privatizaciju. Rekao je da čak i s 30% manje zaposlenih da bi HEP jednako zapravo radio. Što mislite o privatizaciji HEP-a, barem u ovom distributivnom sektoru? Koliko znam, to što se tiče afere Hotmail i Borg, koji su oni spominjali oko tog elektroprivrede, to čak nije u isto vrijeme rađeno. To je napravljeno kad je MOST od Plenkovićeve vlade tražio da se kupi INA. Otkupi INA i onda se pokušao naći model na koji bi se način prodao HEP da bi se otkupila INA, što je suluda ideja sama po sebi. No, tad je nastala taj mail u kojem se tražilo način na koji će se to raditi. Iskreno da, svaki veliki sustav koji je vlasništvo države, HEP, vodovod, možemo sad nabrati 50-ak njih u Hrvatskoj, s obzirom da je još uvijek država ima 70% utjecaja na BDP, sigurno se uvijek može racionalizirati i da pače njima bi privatni kapital, znači bi jako puno pomogao u načinu, u novom načinu njihovog rada. Jer ovo što sad imamo, imamo velike državne tvrtke koje u biti posluju kao socijalni opslužitelji. Dakle, oni zapošljavaju, čuvaju nekakav socijalni mir. Kad dođe privatni kapital u takvu tvrtku, onda dođe do racionalizacije, ali nije to samo u ljudskom faktoru. Doći do racionalizacije općenito poslovanja. Dakle, neće vam se moći dogoditi, možda će se i moći, ali će se puno rjeđe događati da dobijete račun uvećan za 1000 kuna tek tako zato što nekome je palo na pamet. Ili da dobijete račun za 0,01 lipu, što HEP često šalje ljudima kao razliku u cijeni. I tako i mnogo drugih sitnica. HEP svakako bi mogao ići u privatizaciju i trebao bi, barem u pogledu distribucije struje. Što se tiče nekih njegovih drugih stvari, to
bi možda trebalo, trajalo bi, vjerovatno malo više od godina, zato što HEP ima jako puno neriješenih imovinsko-pravnih odnosa, jer svi znamo da se trafostanice gradile na privatnim zemljištima bez ikakvog upisa vlasništva i slično. Dakle, s druge strane, ima i neproizvodnih svojih grana, kao što je, ako se ne varam, HEP ima tvrtku kćer koja je, se bavi u svom vlasništvu i ima hotele i turistička naselja za svoje radnike. Znači, to je isto jedan element kojeg se može lagano riješiti. A s druge strane, dakle, tu HEP ima jednu super poziciju da kao, s obzirom da smo bili prije u Jugoslaviji, jel, da Hrvatska elektroprivreda ima izlaz energetski prema svim zemljama bivše Jugoslavije, ali nema veliki ulaz. Znači, može uz jednu potrebnu diversifikaciju proizvodnje električne energije i slično, zauzeti puno više tržišta prema Bosni i Hercegovini, Srbiji, Vojvodini, Crnoj Gori, nego što bi, prije nego što ide u kompletnu privatizaciju. Dakle, privatizacija svakako, racionalizacija poslovanja općenito HEP-a je nužno potrebna, ali samo je pitanje na koji će se način i na koji vremenski rok to napraviti. S obzirom na ovu anti-investicijsku klimu koja vlada već neko vrijeme, kako gledate na otpore gradnje LNG terminala? Smatram da su to samo jedni najobičniji populistički pokušaj određenih političkih stranaka i pojedinaca u Hrvatskoj da na tome profitiraju. Dakle, što se tiče LNG-a i kopnenog i ovog pomorskog terminala, rađene su opsežne studije zaštite okoliša, opsežne studije koje promatraju njegov utjecaj na, općenito na prostor, utjecaj na turizam, utjecaj na stanovništvo. Dakle, nijedna od tih studija koje su rađene ne pokazuje da će to ičem naštetiti ni okolišu, ni prostoru, ni općenito uređenju. Dakle, to je sitna politička igra određenih pojedinaca. LNG, sve da oni svi spominju kako će taj ukapljeni plin biti sigurno kao skuplji, naravno, to je ukapljeni plin, bit će skuplji. Ali je stvar u tome da Hrvatska dobiva novi tranzitni pravac i za energente koji je itekako može biti koristan. Koristit će nekim zemljama Europske unije, koristit će nama kao općenito, poglavito Poljskoj i ovim drugim zemljama koje dobivaju plin iz Rusije. Tako da ja ne vidim ni jednog razloga zbog čega to i kao strateški projekt za Republiku Hrvatsku i kao projekt investicijski ne bi bio dobar. Dugoročno je to čak i više nego isplativo. Zaslužuje li Petrokemija drugu šansu? Apsolutno. Petrokemija je u biti najeklatantniji primjer mržnje prema privatizaciji i investiciji kapitala. Ta tvrtka od 90. godina kad se odvojila od INE konstantno je bila kao prvo opisana kao strateška tvrtka i konstantno je bilo upumpavan novac za pokrivanje njegovih dugova. Da je ikome palo na pamet prije napraviti nekakvu privatizaciju ili neko javno-privatno partnerstvo gdje bi se dopustilo privatnom kapitalu ulazak, ta tvrtka možda ne bi stajala ovako kako danas stoji. Upravo je nedavno vlada morala 500 milijuna kuna dokapitalizirati tvrtku samo da rade. Isto to su, kad se to čini tako godinama, to je ogroman gubitak koji jednostavno treba prepustiti privatnom kapitalu da od njega napravi ono što najbolje on može. I to je u biti Petrokemija čisti pokazatelj koliko sindikati i politika mrze privatni kapital bilo gdje oni mogu socijalnim mjerama, odnosno novcem poreznih obveznika, kupovati socijalni mir. Hvala vam puno na gostovanju. Molim. Bilo je to sve za ovaj tjedan. Hvala što ste i ovoga puta bili uz Energy Press. Do sljedećeg tjedna pratite nas putem portala energypress.net gdje možete pogledati i reprizu današnje emisije. Lijep pozdrav!